DORH-a, s obzirom da smo papire predali DORH-u, i dok ne dobijem očitovanje Ureda za sprječavanje, Povjerenstva Sabora o sukobu interesa. Nakon tog mog odgovora i izričitog odbijanja, predsjednik vlade me optužuje da sam kriminalac i lopov. Telefonski razgovor završavan sa psovkom. Moram reći da od kad sam gradonačelnik Rijeke i predsjednik izvršnog vijeća još ranih 90. godina, bilo je niz optužbi, podmetanja, privođenja na policiju, sudskih postupaka i sve to iz razloga što su protiv mene se borili politički protivnici, suparnici, neke interesne grupe, pa sam sve mogao i razumjeti. Od svega toga, od 1990. do danas, ništa nije procesuirano. Ali onog trenutka kad vas za to optuži predsjednik stranke, predsjednik vlade, vaš stranački kolega, onda barem ja ne mogu izdržati takve gnjusne optužbe. Moram reći da nakon 29. siječnja premijer i ja više nismo komunicirali. Osim što sam mu na dan kad sam predložio smjenu Šegona, nakon njegovog istupa, dao svoj mandat na raspolaganje. Što znači, mogo je tada me smijeniti, mi više nismo komunicirali. A i davanje mandata na raspolaganje bila je pisanim putem. Jedine naše komunikacije su bili na sjednici vlade Republike Hrvatske. Od kraja siječnja do kraja travnja, kao odgovorna osoba, ministar financija, imao sam ogromne poslove i predano sam radio, neovisno o našoj komunikaciji. Pa se prisjetite, donijeli smo i rebalans proračuna. Morali smo 2 puta izrađivati programe vezane za provedbu preporuka Europskog vijeća. Isto tako, vodili smo pregovore sa Europskom komisijom. Isto tako, pregovore sa Međunarodnim monetarnim fondom i okončali pregovore sa Svjetskom bankom oko strukturnih kredita. Prema tome, uz svakodnevne probleme likvidnosti i prikupljanja sredstava, kao ministar